La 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 la. Jedan me hita na 30 pjesa. Jedan me hita na 30 pjesa. Au, ko cigo, ono se divljaju. A gdje si ušao bre ovdje bre? Bogom, sad je tako. Majmune, Alo, majmune. bre. Ne znaš da igraš bre. Čuješ? Hoćeš moju suku na kako bre. lepo. Hoćeš kurac, bre. Lijepo pitam, lijepo, ali lijepo ili lijepo? Lijepo, lijepo. Hoćeš kurac, bre. A umro si, koji si ti, bot? Koji si ti, bot? Mi beton. Ajde dođi. Jedan. Nisi ubio, ali dobro, ajde. Ubio sam jedan gore. Koliko si shit, brate, ne može. A gdje si bro preko štika? Dođi vam. Ajde, Ne, Jesse. drugi. Ice Spice. Ajde, Dobro, brate, ajde, čekam ajde. te. Alo, bre, čekam te, bre. Evo, Kisa mi vola 30 pjesa. Kisa mi vola 30 pjesa. Kisa mi vola 30 nisam pjesa. odigrao. A gdje pička neka me puca? A ja ću Ubio tebe ga je 30 pucati. pjesa. Ajde dođi vam. Ubio sam se 30 pjesa. Ovo si ti ubio, bre, ovo ne ti nikad nisi ubio. Ti ne možeš da ubiješ Ubio nikog. sam se 30 pjesa. Ti ne možeš da ubiješ nikog koji je tek početnika. Ubio sam te 30 pjesa, čuti kedano. Čuti, A više bre. ti već su pičke neke male. Čuti, bre. Po pičke, ne znam ko nastavim da igraju, pa su nekaj Pražanje kroz volove 30 pjesa. samo na zamlju, na pisom, na glaudičku. A sad će ovaj da me napada. Da me napadaš, trakam drugi. Dead jedan. Hoću. Hoćeš kurac? Zaramo na dum-dum. I Hoćeš kurac, bre. Puši kurac, bre. nema, še imam dragih melonija i strawberija. Pitaj sestru.